Velika su srca Zupurovih danas, jer u malo srce niti možeš ući, a ne možeš ni izaći. Glavni likovi ove realne predstave koje danas prisustvujemo, dragi prijatelji, jesu Jakša i Nataša. Jakša Zupur, od oca Milenka i majke Svjetlane, rođene Ljuboja. Rođen je 3. oktobra 1994. godine u Vogošći u vrijeme ratnih dejstava, što govori između ostalog i o hrabrosti Cece i Cice. Prije ćemo reći o ljubavi Cece i Cice. Donesen je u Bijeljinu kao beba i tu je zavolio ravnicu i danas, dok priča o sebi, ističe ljubav prema Krivoj Bari, dijelu dvorova u kojoj će živjeti sa izabranicom svoga srca. Nataša Trifković, od oca Nenada i majke Dušanke, rođene Trivaković, rođena je u Bijeljini 1. jula 1996. godine. Kao i svaka djevojčica, mezimče porodice, nakon lutkarti junaka pokazala je interesovanje prema različitim dijelovima svijeta i reljefa. Kao izuzetno primjeran i uspješan učenik i student, završila je fakultet gdje je stekla zvanje profesora geografije. Jedno direktno pitanje. Gospođice Nataša, da li pristajete zaključiti brak sa gospodinom s vaše desne strane? Da. To je to. Gospodine Jakša Zupure, prvi lafe ovoga bala, da li pristajete da zaključite brak sa damom s vaše leve strane, Natašom Trifković? Da. Vrlo kratko i jasno. Nataša i Jakša, želim vam od sveg srca da ova noć bude za vas nezaboravna. Ova noć je večeras posvećena vama i vašem početku zajedničkog života. Kako je lijepo ovako sad, veselo, svjetlo, puno lijepe energije, puno ljubavi, puno prijatelja. Želim da vam takav bude cijeli život, da vašu ljubav koja se ogleda na vašim licima čuvate i da traje što duže. Samo vas ljubav može održati zajedno.